Planu 21 Kukuriku koalicije uvrštena je podjela Hrvatske na 5 regija, no prvom prilikom Hrvatsku su podijelili na kontinentalnu i primorsku. Tako su preko noći napravili da Slavonija i Baranja ima bar po brojkama viši životni standard, ali ga nitko ovdje nije osjetio, kazao je Dubravko Kolundžić na osnivačoj skupštini, dodavši da SDP još jednom tako prevario Slavoniju i Baranju. A sve što se od njih tražilo je da Slavonija, koja ima 20% teritorija Hrvatske, 20% stanovništva, želi 20% iz državnog proračuna. No to nisu dobili, a Milanovićev odgovor bio je da Slavonci ne rade, nego se inate. Ovaj čovjek ovdje koji živi od pamtivijeka, ali koji je silom prilika doselio, jedino što zna, usta se u 4 reći, u 10, 11 raditi. Pa ne daju nam, ni jedni, ni drugi, ni treći, ne daju nam to ustavno pravo za rad. A izlika im je, oni se inate. Ma inatimo se zato što nam nije dobro. Inatimo se zato što nemamo rješenja za djecu, za posao. Oškolovat ćemo. I šti, gdje ćemo ih postati? Na more raditi. Dodao je kako je poljoprivreda u problemima, a uz ostalo HDSSB od vlade tražio da se napravi besplatna legalizacija poljoprivrednih objekata, jer slavonski seljaci nemaju novca za to. No prijedlog je odbijen i tako se još jednom pokazalo kako vladajući brinu o Slavoniji. Istaknuo je Kolundžić i kako su naša djeca prisiljena ići raditi na more, kako bi skupili novac za najosnovnije potrebe, te kako ništa neće biti bolje, kako kažu, kada uđemo u Europsku uniju, jer će tada mladi odlaziti u zemlje Europske unije trbuhom za kruhom. A to sigurno nije bio san njihovih djedova koji su naporno radili i pokušali stvoriti bolji život.